Sve što je zapisano u pamćenju pojedinca nestaje s njim s lica zemlje. U razvoju ljudskih kultura potreba za trajnim čuvanjem pamćenja javlja se kada svijest o sebi, o svojim korijenima, o precima i velikanima prerasta u mogućnost grupnog pamćenja. Narod koji ne pamti svoje jučer ne može projektirati svoje sutra. Tek poznavanje i korištenje pisma uvodi narode u povijest svijeta. Priča slavenskog pisma počinje u 9. stoljeću. Naime, u to doba nije postojalo niti jedno pismo s kojim bi se moglo zapisati slavenski jezici. Crkva je htjela prevesti sveto pisma na slavenske jezike, pa je dala svetom Čirilu nalog da načini posebno slavensko pismo koje bi održavalo slavenski govor. Čiril je na osnovu jezika makedonskih Slavena iz okolice Soluna sastavio prilagođeno pismo koje danas zovemo glagoljica. Pri sastavljanju slovnih znakova za glasove slavenskog jezika, sveti Čiril, koristeći teološku simboliku i geometrijsku logiku kruga, trokuta i četvorine, ta tri temelja geometrijska lika glavni su simboli kojima mnoge kulture, religije i učenja, pa tako i znanost, Konstantinova doba tumači cjelovitost svemira i postojanje svijeta. Krug je obilježenje sunca, cjelovitosti i savršenosti božanstva koje daje život. Krug simbolizira nebo, vječnost u kojoj nema ni početka ni kraja. Trokut je likovni simbol broja 3. Velika trijada jest sjedinjeno nebo, dovršenost božanskog jedinstva u trojedinosti. Četvorina, kvadrat, kao suprotnost krugu, obilježuje zemlju. 4 su životna kruga, čovjekova, 4 godišnja doba i 4 elementa, voda, vatra, zrak i zemlja. Da bi se podijelilo na 4 jednaka dijela, u kvadrat treba upisati lik križa. Stoga se četvorini pridaje i simbolika Isusa Krista, ljudske osobe presvetog trojstva. Konstantin Čiril odlučio je glagoljično pismo započeti znakom križa, simbolom kršćanstva. Tako će lik križa biti znak za glas A. Čiril Konstantin zasigurno dobro poznaje rečenicu iz knjige Otkrivenja: ja sam alfa i omega, početak i kraj svih stvari. Pa sustav pisma osmišljava kao cjelinu između A i O, između znaka križa, znaka Krista i kruga, znaka Božje potpunosti i savršenosti. Najstariji i očuvani oblik glagoljskog pisma naziva se oblom ili bugarskom glagoljicom. Pisarska praksa i težnja za svečanom i urednijim dojmu pisanog teksta utječe na postupno ispravljanje oblih poteza. Okrugli elementi slova poprimaju pretežito uglati karakter, zahvaljujući obliku ravno prirezanog vrha pera. Takvo se pismo naziva hrvatska uglata glagoljica. Trokutasta glagoljica je mješavina oble i uglate glagoljice. Trokutasta glagoljica ima oka u obliku trokuta koji se uvijek dodiruju. Glagoljica je bila dosta složena, pa su učenici Čiril i Metod stvorili novo pismo koristeći grčki alfabet. Dok su slova tipična za slavenske jezike i ona koja ne postoje u grčkom pismu ostala u izvornom obliku iz glagoljice. Glagoljica se najduže održala u uporabi na hrvatskom prostoru čak do 19. stoljeća. Glagoljicu u razdoblju od 12. do 14. stoljeća većinom zamjenjuje ćirilica, a ćirilica se danas koristi u većini slavenskih država. Ćirilicu koriste i mnoge neslavenski jezici na području bivšeg Sovjetskog saveza. Većina slavenskih zemalja koje danas koriste ćirilicu su se razvile posebne ćirilične znakove koje možemo pronaći samo u njihovoj zemlji, kao na primjer Srbija, Makedonija, Rusija itd. Ali i gotovo potpuno različitu inačicu ćirilice u slučaju bosančice. Šireći se od 10. stoljeća sa istoka iz Bugarske, val ćirilice zahvatio je i dio bosanskog područja gdje se razvio u poseban oblik i posebnu varijantu ćirilice sa primjesama glagoljice i latinice. Bosančica se koristila na području današnje Hrvatske, ali i Bosne i Hercegovine. Od najstarijeg doba postojala su dva oblika bosančice: ustav kojim se pisane povelje, listine i isprave vladara bosanskih visokih plemstava i drugi
oblik kurziv kojim se pisani rukopisi od 13. stoljeća pa dalje do 19. i 20. stoljeća. Ćirilica se kroz stoljeća mijenjala u svim slavenskim zemljama. Neka slova su oduzeta, a druga dodana, kao što se to dogodilo u Oktobarskoj revoluciji u Rusiji.